Evo još jedan spontani Q&A vaš, dok čekam vlak. Jedno jako zanimljivo pitanje se našlo nedavno u mom inboxu i baš mi je zaintrigiralo mozak, pa ću pokušati na njega odgovoriti. Ovako, Sreten me pita kako je moguće vjerovati da postoji između muškarca i žene išta osim seksa, a pritom isključiti Boga. Sreten tvrdi naime da po evoluciji ljubav ne postoji. I moram priznati da sam se zaista zamislila nad tim pitanjem. I na ovo ću odgovoriti spontano što mi prvo padne na pamet, kao što zapravo odgovaram i na sva vaša pitanja do sada. Dakle, prije sam često vjerovala da je ljubav samo nekakva nadgradnja na sreću i da su ju ljudi na neki način izmislili kako bi održavali te nekakve kršćanske vrijednosti braka, kako bi im bilo lakše. I to je naravno moguće i vrlo logično zvuči. Međutim, što je stvar s ljubavlju? Ljubav se javlja kad postoji ta nekakva još i seksualna komponenta koja u samoj sreći per se ne postoji. Dakle, što želim reći? Sreća per se u odnosu na ljubav plus seks plus sreću, ovo drugo je definitivno kvalitetnije. Dakle, kad je ljubav u računici, sve još nekako na dodatnu potenciju. Tako da čak i ako smo tu ljubav izmislili da nam bude lakše, to uopće nije loš izum. Skroz je legitiman i u redu.